Cavalieri e Principi. Buonaventura cavalieri. Buonaventura cavalieri, rogeni o Milano, ti stupete da dove detto, godina, vele che utietta na nega ima e Galileo Galilei ci e via ucenic. Cavalieri se bavi o trigonometrium, geometrium, opticum, astronomium e astrologium. Cavalieri se bavi ideum nedjeljivosti, geometriske likove promatra kao strukture satkane od nedjeljivih elemenata, točaka, tankih niti ili ravnih slojeva. Cavalieri ističe dva principa, jedan za površinu likova u ravnini, a drugi za obujam geometrijskih tijela. Iz ta dva principa ćemo se baviti u ovom videu. Cavalieri se pita postoji li način kako možemo izračunati površine i volumena nepravilnih likova i tijela i zahvaljujući Cavalieriju mi ćemo moći odgovoriti na pitanje stane li ista količina tekućine u ove. Na početku ćemo se samo prisjetiti kako smo računali površinu paralelograma. Računamo površinu paralelograma ABCD. Znači, zanemarimo sad ovaj trokut BEC. Spuštamo visinu iz vrha D na stranicu A. Time smo dobili pravokutni trokut AFD koji možemo odsjeći od paralelograma i staviti na mjesto ovog trokuta BEC. Na taj smo način paralelogram ABCD zamijenili sa pravokutnikom FECD i možemo zaključiti da je površina paralelograma i pravokutnika jedno. Rastaviti i presložiti likove kako bismo utvrdili imaju li istu površinu možemo i na drugi način. Možemo ih presjeći popračno na više dijelova. Tako smo ovaj pravokutnik presekli na 10 jednakih dijelova, odnosno na 10 manjih pravokutnika. E sad zamislimo da smo ih malo pogurali pa dobijemo onda ovaj tu lik. I taj lik nas podsjeća na paralelogram. I na primjer da smo podijelili ovaj tu pravokutnik na još više dijelova, na primjer na 100, još više bi nas ovaj lik podsjećao na paralelogram i upravo u ovome leži i Cavalierijev princip za likove. Cavalierijev princip za površine. Da bi vrijedio, trebaju vrijediti sljedeća tri uvjeta. Znači trebamo imati dva paralelna pravca P i Q, dva lika između ta dva pravca, u ovom slučaju pravokutnik i paralelogram, i da svaki novi pravac koji je paralelan s P i Q odsječe dužine iste duljine na oba lika, znači na ovoj slici su nam to pravci UKL i ove tu dužina zelena je jednako ovoj tu zelenoj, plava je jednako ovoj tu plavoj i crvena je jednako ovoj tu crvenoj. I sad kad su zadovoljena ta tri uvjeta, možemo zaključiti da su površine obaju likova jednake, u ovom slučaju ovog pravokutnika i paralelograma. I to nam je Cavalierijev princip za likove ili Cavalierijev princip za površine. Na sljedećem linku nalazi se prikaz Cavalierijevog principa za površine, odnosno za površine, ali na primjeru trokuta, pa će ovaj link biti u opisu videa, pa to pogledajte sami. Zadatak. Trokuti na slici imaju istu površinu od 15 cm kvadratni i također vrijedi da su pravci AB, F i CC1 paraleli, da su točke AB, A1, B1 na istom pravcu, odnosno kolinarne, i da je dužina BC okomita na dužinu AB i da je udaljenost između dužine F i CC1 3 cm.
kaže da trebamo izračunati duljinu dužina f i e1 f1. Prvo ćemo iz formule za površinu trokuta izračunati visinu trokuta ABC. Formula za površinu trokuta je stranica puta visina kroz 2, u ovom slučaju stranica je AB, visina je BC, je kroz 2. Iz toga slijedi da je BC jednako 2B kroz duljina dužine AB, odnosno 2 puta 15 kroz 5, odnosno 6. Znači duljina dužine BC je 6 cm. Znamo da su dužine, da su ovi pravci, ova tri pravca, da su paralelna. Pa znamo da je i visina ovog tu trokuta također 6 cm. I sad ćemo lako, imamo visinu i površinu, pa ćemo lako izračunati duljinu A1, B1 i slijedi da je ona 5 cm. I sad znamo da je trokut ABC sličan trokut AFC, zato što imaju tri jednaka kuta. Ovaj tu kut je zajednički, ovo tu je pravi, pa je i ovaj treći kut također jednak. I sad izračunamo koeficijent sličnosti. Znamo da je BC 6, pa je koeficijent sličnosti 6 kroz 3. Odnosno 3 kroz 6, to je k je jedna polovina. I sad lako izračunamo duljinu dužine F. To je 5 polovina, odnosno 2,5 cm, pa isto vrijedi i za ovaj tu trokut, jer je A1, B1, C1, sličan trokut E1, F1, C1, ovo tu je 5, visina je 6, a ovo je tu također 3 cm, pa na isti način dobijemo da je to 2,5 cm. Cavaliere princip za volumen. Na slici se nalaze 18 žetona i tu složeni jedan na drugog. Kada ih malo pogurkamo, dobit ćemo malo drugačiji oblik. Nas zanima je li volumen tih stupaca jednak. Naravno da je, jer se sastoji od istog broja žetona, pa možemo zaključiti i ako im je oblik različit, volumen u baju stupaca je jednak. Cavalierijev princip za volumen. Kaže ako se dva geometrijska tijela nalaze između dviju paralelnih ravnina i svaka ravnina paralelna tim ravninama sječe tijela tako da presjeci imaju istu površinu, tada tijela imaju jednake volumene. Znači da ponovimo, uvjeti koji trebaju vrijediti da su dvije ravnine, na slici su nam to P i Q, paralelne, da se između njih nalaze tijela i da svaka ravnina koja je paralelna sa P, odnosno sa Q, sječe tijela, tako da presjeci imaju istu površinu, znači ovo je tu presjek, ima istu površinu kao i ovaj tu presjek. I sad kad vrijede ta tri uvjeta, možemo zaključiti da ova dva tijela imaju isti volumen. Znači tijela ne moraju imati iste baze, ali površine baze moraju biti jednake, znači baza može biti kod jednog tijela trokut, ako drugi krug, ali je bitno samo da su površine jednake. Zadatak. Između dviju paralelnih ravnina nalaze se dva tijela. Kada presjećemo ta dva tijela novom ravninom koja je paralelna bazama tih tijela, jedan presjek je trokut, a drugi pravokutnik. Pod A trebamo izračunati površinu presjeka za oba tijela, a pod B trebamo izračunati volumen drugog tijela ako znamo da je volumen prvog 82,5. Prvo ćemo izračunati površinu trokuta, odnosno ovog prvog presjeka. Površina trokuta je stranica puta visina kroz 2, visina nam već piše kolika je. Tu pa nam je to 10 puta 3,3 kroz 2, odnosno 16,5.
da nam nije tu naznačena visina, isto bi mogli izračunati površinu trokuta, jer znamo stranicu 10, stranicu 7 i stranica 5, pa pomoću Heronove formule. Drugi presjek je pravokutnik. Formula za površinu pravokutnika je a puta b, odnosno 4 puta 4 cijela 125, odnosno 16,5. Znači, zaključujemo da su površine obaju tijela jednake. Trebamo izračunati volumen drugog tijela i kako su nam zadovoljene svi uvjeti za Cavalierijev princip, odnosno površine presjeka su jednake i da su visine tih tijela jednake, onda zaključujemo da je volumen drugog tijela također 82,5. I na kraju, na Lumenu će biti kviz i kad odgledate ovaj video možete provjeriti svoje znanje.